Ali kroz ova svjedočanstva željeli bismo gledati prema budućnosti. A u budućnosti svi nekako priželjkujemo imati u sebe osobu s kojom ćemo jednoga dana biti spremni u sakramentu braka provesti cijeli svoj život. Stoga poslušajmo što nam o životu u braku imaju reći Kristina, Boris Prpić i njihove dvije kćeri, Laura i Karla. Ja sam Boris, a ovo je moja supruga Kristina. Ja sam Kristina, a ovo je moj suprug Boris. Ovo je Laura, naša starija kćer. A ovo je Karla, naša mlađa kćer. Mi smo obitelj kojoj je pripala iznimna čast da vas, dragi mali prijatelji, pozdravimo i zaželimo dobrodošlicu. Dobro nam došli! Naša obitelj nije ni po čemu posebna. Zapravo smo obična obitelj, ali obitelj koja vjeruje i to je naša snaga. Danas je obitelj u krizi, ali ne radi same sebe, nego radi ljudi. Ljudi koji non stop nešto kriju. Kriju sebe, kriju svojeg bračnog druga, kriju svoju djecu, svoje kilograme. Kriju čak i svoju vjeru, svoje porijeklo. Danas ljudi upravo zbog takvih stvari dolaze u krize. U krize očinstva, krize majčinstva, krize identiteta. Znam da je teško povjerovati, no i mi smo ne tako davno, možda prije nekih 20 godina, bili jednako tako mladi kao i vi. Boris kaže da smo mi još uvijek mladi, s čim se ja donekle slažem, no vi ste ipak nešto malo mlađi od nas. Kako smo se upoznali? Slučajno, bar smo tada tako mislili. No naša ljubav se nije desila slučajno i nije se do danas održala slučajno. U vrijeme kada smo se upoznali, ja sam bila srednjoškolka, Boris je bio student. Bilo je vrijeme ni rada ni mira. Viđali smo se samo subotama. Sjećam se da je 8 subota zaredom padala kiša, to nije nas ona omela u beskrajno dugim šetnjama grada. Nakon godinu dana našeg poznanstva, otišla sam studirati u Zagreb. Boris je ostao studirati u Sisku. Bili smo razdvojeni, prostorom doduše, ali naša srca su se još više zbližila. Nije tada bilo niti Facebooka, niti Skype-a, interneta, svega onoga što nam danas omogućava lažnu komunikaciju. Ali bilo je olovke i pisma. Stoga bih već u ponedjeljak napisala Borisu pismo i jednako tako željno očekivala njegovo pismo iz Siska. Pisali smo svaki tjedan. U pismima razmjenjivali svoje osjećaje, svoje strahove, svoje nadanja, svoje planove. Za Borisov 23. rođendan napisala sam mu 23 pisma. Svako pismo imala je različitu kovertu koju sam sama izradila. U svakom pismu bila je neka sitnica vezana uz sadržaj tog pisma. Osušeni cvijet, papirić od bombona, kino karta. Bila sam sretna kada bih napisala pismo. A i danas sam sretna kada mogu uzeti u ruke ta ista pisma i pročitati. Kada sam ja otvorio poštanski sandučić, najprije sam duboko udahnuo, ali sam negdje u svojoj podsvijesti znao da je to Kristinino djelo. I onda kada sam ih počeo slagati, polako čitati, i dok sam došao do 23. znao sam, Kristina je ljubav mog života. Teško je bilo obuzdati osjećaj dok sam čitao ta pisma. Bila su duboka. Ta pisma s početka našeg poznanstva i dan danas su sastavni dio našeg života. Ona su plod Božje volje da s nama učini svoj plan i da nas veže za vječnost. Pjevali smo zajedno u zboru Mladi križ ljubavi. Tako obišli pola Europe i čitavu Hrvatsku. Laura je prva beba u našem zboru. Danas ona pjeva u dječjem katedralnom zboru i putuje, doduše samo Hrvatskom, ali pjevajući Gospodinu upoznaje djecu diljem Lijepe naše. Kroz ovo naše svjedočanstvo života, dragi mladi prijatelji, želim bih vam poručiti da se bez straha vežete uz vjeru. Vežite se uz ljude koji vjeruju. Tražite vjeru, branite vjeru i vjerujte. Jer da bismo došli do današnjih 20 godina poznanstva i 13 godina braka, trebalo je jako puno ulaganja. Najviše samoga sebe za onog drugog. Bilo je puno lijepih događaja, ali i iskušenja, strahova, traženja. Mi smo vam ovdje ispričali samo jedan mali dio mozaika našeg zajedničkog života. Dragi mladi prijatelji,
slažite svoje mozaike, kockicu po kockicu. Nije to lako, nije ni jednostavno. I ne vjerujte drugima kada vam kažu suprotno. Jer u životu uvijek možete odlučiti biti sretni, s onim što imate naravno. Ili biti nesretni zbog onog što nemate i možda nikada nećete imati. Učite i tražite nova znanja. Ne zanemarite svoju povijest, niti povijest svoga naroda, jer vi ste budućnost ove zemlje. Na vama je da gradite nove topline, nove domove, nove obitelji, novu svjetlost. Krist koji je davno posvjedočio svoju ljubav za nas, očekuje da ju nastavimo graditi dalje. Dragi prijatelji, nema snažnijeg svjedočanstva ljubavi od obitelji, majke i oca, djeteta i doma. Nije bez razloga obitelj temelj cijeloga svijeta. Bog ima plan s vama. Ne bojte se prihvatiti taj poziv. Ne bojte se reći volite. Ne bojte se započeti razgovor o vašem zajedničkom životu. Vjerujte u život, vjerujte u obitelj, vjerujte u Boga, jer kada Boga stavite na prvo mjesto, sve drugo će doći na svoje mjesto. Bože, budi svim obiteljima oslonac, utjeha, snaga i radost. Blagoslovlja